Dobar dan, poštovani gledatelji. Danas je s nama žena koja vam može pomoći u životu, ali ne onako po babu i po stričevima, već po tome što je za to plaćena od države. Da pače, država je ubira na osam godina, a ona s timom svojih ljudi pokušava život u birokratskom absurdistanu, na što često sliči ova naša Hrvatska, učiniti smislenijim i pravednijim. Ne može puno i nema velike ovlasti, ali ipak nešto može. E pa što to može? Danas upravo o tome razgovaramo s pučkom pravobraniteljicom Tenom Šimonović Einwalter. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima i gledateljicama a što vi radite recite nam ukratko rekao sam ovdje u najavi nešto možete pomoći ljudima koji su diskriminirani ljudi koji imaju različitih problema ljudi kojima država na neki način ograničava određena prava ne pruža im sve što bi im mogla pružiti međutim konkretno što vi radite mi zapravo radimo puno toga. Ta institucija je pet institucija u jednoj i s jako puno područja, jako puno različitih ljudskih prava se bavimo. To su i pravo na zdravlje, i pravo na rad, i uh, pravo i socijalne skrbi. To je pitanje pravosuđa, zatvora, policije, psihijatrijskih ustanova, uh -huh. postupanje institucija, diskriminacija po različitim diskriminacijskim osnovama, zaštita prijavitelja nepravilnosti, odnosno popularnost zviždača, uh -huh. uh, dosta, dosta široko područje djelovanja, a šta konkretno radimo? Jedan od temeljnih uh, poslova je rad po pritužbama građana. Dakle mi otvaramo predmete na njihove pritužbe, a koji put na vlastitu inicijativu temeljem informacije iz medija. Onda u tim predmetima provodimo ispitne postupke, ispitni postupci kada je riječ o recimo tijelima javnih vlasti. Zapravo, ne uključuju to da mi sami rješavamo stvari. Jer kad bih ja mogla svaki puta ući u cipele svakog ministra i ministrice ili a, a, u njihove budžete Aha. i konkretno riješiti ono što oni rješavaju, bila bi najmoćnija osoba u državi. To sasvim sigurno nisam. Ali mi smo neko ko pomaže da ta tijela odgovaraju rađi, građanima da a, postupaju brže. Dakle, to je pitanje dugotrajnosti njihovog postupanja. A, u onim a, pitanjima gdje je nadležan sud, naravno da zapravo jedino sud može utvrđivati, primjerice diskriminaciju. Mm -hmm. Ali kod diskriminacije imamo i malo različite ovlasti. Tu smo nadležni u odnosu na privatni sektor i tu zapravo utvrđujemo što se doista zbivalo u tom predmetu u odnosu na ti postupke kako mi možemo voditi, Mi ne saslušavamo svjedoke okay, i tako dalje. Jasno mi je, da. Baš danas u emisiji ćemo Pokušati razgovarati o konkretnim primjerima da ljudi steknu nekako dojam a, konkretno, dakle, što vi radite i ko vam se može obratiti u kojoj situaciji. Međutim, a, nju bira i potvrđuje Sabor, gdje će ona pomagati nekom kome je država stala na žulj? A, tako a, razmišlja jedan dio skeptika. Što im možete reći? Pa ja mislim da je zapravo dobro mm. da se bira u Saboru, a ne imenuje od strane vlade. Mm -hmm. A, to upućuje na viši standard neovisnosti. Mislim to je iznimno bitno. Jedino kod pravobraniteljskih institucija pučkog pravobranitelja zapravo bira Sabor od uh, kandidata koji zadovoljavaju uvjete, a nije riječ o tome da Vlada predlaže uh, uh -huh. kandidate. Uh... Dakle, biti neovisan, biti na čelu neovisne institucije sigurno vas stavlja u jedan specifičan položaj u odnosu na tijela državne uprave, u odnosu na vladu. Međutim, upravo ta uloga sabora, ta veza sa saborom je iznimno bitna. Pučki preobranitelj je po ustavu opunomoćenik Hrvatskog sabora. I tu bi zapravo sabor trebao pružati podršku toj instituciji, a kad kažem pružiti podršku, ne mislim instituciji koji institucije, institucije radi. Dobro, mm. i to. Ali zapravo raditi na tome da ono što je izvješće koje se podnosi Hrvatskom saboru bude saslušeno, bude uvaženo i da preporuke budu implementirane. Jer ja... preporuke u izvješću su upućene tijelima državne uprave. E, razgovarat ćemo konkretno o preporukama koliko te preporuke na neki način dopiru do onih do kojih bi trebale doprijeti. Vi ispred sebe imate nešto što se zove izvješće pravobranitelja odnosno okay. pravobraniteljice za 2021. godinu to ste predali saboru i rasprava u saboru o tome će biti odnosno saborski zastupnici će o tome raspravljati. E sad ono što vas želim pitati da ovdje samo načelno i rekao sam u emisiji ćemo što konkretnije razgovarati samo načelno kažete kakve su a, a, s kakvim se problemima ljudi javljaju i što je dominiralo prošle godine u pismima odnosno a, prilozima koje su vam slali a, tražeći neku zaštitu za sebe prošle godine a, dominantno su to bile diskriminacija a, zdravstvo uh -huh. pravosuđe pravo na rad uh -huh. to su nekako a, pritužbe moram reći i da pritužbe nužno broj pritužbi nam govori o percepcije građana o problemima, ne govori nužno o tome gdje je najveći broj pritužbi, ne znači uvijek da je to najveći problem ili najteži problem, jer jedan dio ljudi sa najveć, najvećim i najtežim problemima nam se ne. neće obratiti, nam se ne može obratiti. Ne. A, zato što živi u takvim uvjetima, zato što ne zna da postoji institucija, zato mi iznimno drago imate priliku u ovoj emisiji govoriti što o ljudskim pravima, jer jedna od uloga pučkog preobranitelja, odnosno pučke preobraniteljice u zaštitu ljudskih prava i promocije ljudskih prava, mislim da nam toga nedostaje u, u javnom prostoru i u državi ali isto tako uh, u tim pritužbama mi zapravo vidimo velim da postoji, uh, postoje neke tendencije neka područja koja uvijek jesu u, u uh, tri ili četiri najfrekventnija budu pravosuđe bude rad bude zdravstvo diskriminacija je bila izrazito zastupljena u pritužbama prošle godine. Međutim, nije se uvijek radilo stvarno onom što je diskriminacija u pravnom smislu po zakonu o suzbiljanju diskriminacije, mm -hmm. nego o percepciji nepravednosti uzrokovanoj mjerama vezanim uz pandemiju. Aha, znači pandemija, koliko sam vidio iz izvješća, pandemija i potres su nešto što je dominiralo a kod tema ljudi koji su Tako vam se je. javljali Tako. inače kad govorite o diskriminaciji ljudi vam se mogu javljati zbog diskriminacije na temelju godina života vjere člana eventualno članstva u sindikatima jesu li možda u nacionalnim jesu li pripadnici nacionalnih manjina pa na temelju toga misle da su diskriminirani i sl ali kao što sam rekao da ne bismo razgovarali teoretski a molit ću režiju da nam pusti prvi primjer naslovili smo ga siromaštvo to je jedan isječak i puštat ćemo ovdje u emisiji Išječke iz pisama ljudi koji vam se javljaju koja ste vi uvrstili ovdje u izvješće. Dakle, to je, će biti i prezentirano Saboru. Prvi se tiče siromaštva, pa ga pogledajmo. Konkretno ćete onda prokomentirati što vi u tom slučaju možete napraviti. Prvi put u životu obraćam se centru za pomoć, jer sam bez sredstava za život, bez posla, bez ikoga tko bi nam išta dao, bez hrane. Nisu me uputili na moje i djetetova prava, nisam tad znala da mogu ići u pučku kuhinju, ni da država plaća nešto režija. Ništa, jedno veliko ništa. Bili smo gladni, ugrozili su nam svojom nebrigom živote. Evo vidimo ovdje o čemu se radi. Žena vam se javila, vidimo zbog kojeg primjera, što ste vi mogli učiniti. A, mi smo mogli obratiti se instituciji i provesti ispitni postupak, vidjeti da li je konkretni centar postupao u skladu sa zakonom. Uh -huh. U tom konkretnom predmetu vidjeli smo zapravo upravo probleme dugotrajnosti, dakle centar nije bio postupao u roku. Uh -huh. uh, između ostaloga, u međuvremenu doista uh, je gospođi isplaćena i zajamčena minimalna naknada i jednokratna naknada na koju je imala pravo, a dodatno smo iskoristili priliku za uh... U, pojasniti joj da je međuvremenu vremenu promijenjeni zakon o socijalnoj skrbi, mm -hmm. da se sada na drugi način može zapravo uh, prijavljivati, odnosno da, da su promijenjene pravila vezano za tu zajamčenu minimalnu naknadu, mm -hmm. što vjerujem da će koristiti. A u odnosu na sami centar zapravo uh, prevedeni postupak, obzirom da je pokazao propuste, mm -hmm. uh, e, osoba nadležna u centru je djelovala opet sukladno svojim ovlastima u odnosu na djelatnika, odnosno djelatnicu koju su propustili činiti što su trebali. Pogledajmo drugi primjer. Tiče se beskućništva. Čovjek vam se javio i rekao je kakve probleme ima. Poslije očeve smrti postao sam beskućnik. Živio sam po raznovrsnim stanovima. A sad nakon potresa smješten sam u kontejnerskom naselju. Ali grad se non stop ograđuje da ne treba pomagati beskućnicima. Želim me izbaciti van. Inače sam primatelj socijalne pomoći. Nemam gdje živjeti, nemam se kome drugome obratiti, pa se obraćam ovim putem vama da mi se pomogne. Obraćam se ovim putem vama da mi se pomogne. Kako se čovjeku može pomoći? Sad u ovom primjeru moram reći odmah ovoga i mi nekad imamo probleme koje imaju i građani. Mm -hmm. a, a to je da ni nama institucije uvijek ne odgovaraju na prvu. A, pisali smo konkretnom gradu, osobi na čelu toga grada. Nismo dobili odgovor. Pisali smo opet. Nismo mm -hmm. dobili odgovor. Dakle, ono što je i naša uloga ovdje je i što je meni bitno ne odustati u takvim predmetima. Nakon više požurnica pozvala sam osobu na čelu toga grada na sastanak. Mm -hmm. Bilo kod mene, bilo kod njih čekam odgovor. A, nemam mu razloga skrivati. O kome se radite? Mislim, ja nemam razloga. Jer znam o kojem se gradu radi vi? Ja znam o kojem se gradu radi, mm -hmm. ali ja bi to rado prvo probala riješiti na sastanku. Mislim da ćemo tako Dobro. bolje napredovati. Ako to ne uspije, zadnja opcija mi je uvijek... Mm -hmm takozvani naming and shaming, ali ja uvijek mislim da se zapravo o svakoj temi može razgovarati, pa je o propustu svakog tijela. Koji put postoje određene procedure i te procedure probam slijediti u ovakvoj situaciji, obzirom da nije riječ o izoliranom slučaju. Dakle, nije riječ o gradu koji nam ne od, nije odgovorio samo u tom predmetu, nego u više predmeta. Mislim da imamo jedan sustavni problem neodgovaranja i rado bi ga probala riješiti vidjeti u čemu je točno problem i zašto nam mm. se ne odgovara. Mm. A, jer stvar nije samo te osobe, nego i svih drugih osoba koje nam se javljaju. Mm. A, a inače, bez obzira što nismo dobili odgovor grada to nije bio jedini način za saznati što se zbiva s konkretnim gospodinom i da li on ostvaruje svoja prava pa smo kontaktirali nadležni centar socija za socijalnu skrb. Uh -huh. uh, saznali smo da se on još uvijek nalazi, nije izbačen iz kontejnera uh -huh. uh, i ima prijavljenu adresu na centru kao što u pravilu uh, beskućnici imaju mogućnost imati jer obzirom da nemaju adresu stanovanja. Uh -huh. uh, I isto tako da dobiva i minimalnu naknadu i da mu je odobrena jednokratna naknada i da će mu biti isplaćena u travnju ove godine. A, dobro, u nekim drugim situacijama ja bih inzistirao da kažete o kome se radi, ali možda u nekim situacijama ipak treba biti, da tako kažem, pažljivi, pokušati problem riješiti i na ovaj način, ali naravno uvijek vam ostaje mogućnost da i medije iskoristite za pritisak na tu osobu javne vlasti koja je u stvari... to da. je jedan od alata. Mislim, mm -hmm. ja da, nemam tako puno alata, ali one koje imam moram pažljivo koristiti, tako da prove, proizvedem najbolji mogući učinak za građane. Zapravo, puno toga se može preko medija, ali ono što sam nekako uh, do sada mogla vidjeti je, ako stvari rješavate isključivo medijski, isključivo prozivanjem, dolazi do jednog zatvaranja. Kad se institucije zatvore, u odnosu na instituciju koju sam ja na čelu, kad nema više komunikacije, onda ja gubim mogućnost gurati stvari napred. Znači, ta komunikacija i ona mora biti dvosmjerna. Mi u predmetima zato moramo dobivati odgovore. Ako ne dobijamo odgovore mislim ne možemo dalje, ali to nije samo pitanje pojedinačnih predmeta, to je pitanje recimo savjetovanja sa zainteresiranom javnošću. Ove godine po prvi put smo objavili popis svih mogućih e-savjetovanja, dakle zakonskih prijedloga u odnosu na koje smo mi davali svoje prijedloge, mišljenja, komentare i preporuke. Zašto? Zato što je jedan od ciljeva djelovati preventivno prije nego što se donese diskriminatorni propis ili propis koji će kršiti prava neke skupine. Ali ne dobijemo uvijek dobro obrazloženje zašto se nešto što smo predložili ne prihvaća. A to je ono što mene muči. E, to sam Mi sam moramo li, imati suradnju s Frustracija je možda jaka riječ, ali jeste li frustrirani činjenicom da vi imate mogućnosti upozoriti, ali nemate mogućnosti konkretno nikome naložiti da nešto mora napraviti? Kratko i jasno, da. Mm -hmm. a, u ovom radu nekad se žalostim. A, kad dobijete pritužbe ili srećete ljude, dosta često smo i na terenu a, koji imaju zbilja užasno teške životne priče, nekad se ljutim, nekad se ljutim kad vidim da se moglo bolje, da država može i mora bolje, nekad sam frustrirana da im ja ne mogu više pomoći. Ajmo vidjeti prilog kolegice Maja Sever koja se u 5 minuta i 30 sekundi pozabavila stanjem na Baniji. Uh, u tom prilogu se baš progovara o onome uh, o čemu vi govorite u ovom izvješću, a to je novo poglavlje kojem se bavite, a to je pravo na dobro upravljanje, odnosno činjenicom da ljudi na terenu u stvari nisu ni upoznati s time kakva sve prava imaju, u kolkom i kakvom obujmu ih mogu ostvariti. Ali da ja dulje ne pričam, pogledajmo prilog, sasvim je konkretan, pa ćete imati ga prokomentirati. Partugo, čas, može odmali, Evo vidite. Ovo sam pravio sam, evo tu kućicu. I to kanal. Iz Velike Gorice mi je došao električar tu dolje spojiti. Jer su bager potrga. Ovo sam sve sam napravio. I onda su došli iz Velike Gorice neka humanitarno. Pomogli su mi to zatrpati. Ovo nije samo Draganova priča. Većina je u selima na potresom pogođenom području opremala kontejnjere uz pomoć dobrih ljudi, vodu su spajali volonteri. Evo vidite, ovdje živim. Evo tu spavam. Evo, evo vidite to. Tu da imam evo, obuće dolje, vidite, to, to mi je tamo, evo vidite kako suđe tu. 15 mjeseci žive u limenim kutijama. Možete sami zamisliti kako u kontejneru. Evo, bio sam već ne znam koliko puta u glini i zvao i pita kad će, šta će, nikad ništa. Nikad ništa. Eto. A ja sam 79 godina i gleda da ću ja umrijeti u kontejneru. Dragan ishvatio da je ostao sam. Eto. Ovo ja sam pripremio sebi. Šta? Sandu. Mrtvački? Pa kako, zašto? Ne, bojim se da neće imati ko napraviti. Dragan, kao i Marijana Drajić i većina na ovom području već godinu i pol čekaju da netko ukloni ove ruševine. Mi je ne smijemo sami rušiti, moraju je službeno rušiti. Znači svi dokumenti postoje, mi samo čekamo rješenje za rušenje i da se dođe rušiti. To još nije stiglo. Dok čekaju, Aco se igra okružen ruševinama koji su opasni, zapušali malo jači vjetar. I bojim se kad Haco prolazi, vidi se da Haco rani sa mnom i ovce, pušća vodu. Drajči žive od poljoprivrede. Na području gline nakon potresa samo šest gospodarstva dobilo je pomoć za obnovu poljoprivrednih objekata. Naglašavam, šest. Nismo podnijeli zahtjev zato što nismo ni znali da se treba podnijeti zahtjev. U selima gdje ponegdje nema struje ili signala, teško je pratiti objave natječaja. Tim projekta građanskih prava Sisak pokušava pomoći ljudima da iskoriste prava i zakona o obnovi. I dalje čak i pravnici, odvjetnici se uopće ne snalaze u tom zakonu. A onda možemo misliti kako se naši građani mogu snaći u tome. Đuro Mraković ima 80 bikova, krave, svinje, ovce, zemlje. Nema vremena za borbu s administracijom. Vremenski neizvedivo jer velim vam su bili po ovi poslovi proljetni idu sve se skuplo od jedan put, A ono, prvi rok taj kad su dali, to je bilo toliko nejasnoća da nisu mnogi ni, ni djelatnici ministarstva nisu znali šta treba. I tako, kad su malo pojednostavnili, to je, evo sad velim, nisam na ovaj rok prošli, usio se pribaviti, sad hoćemo za ovaj, ne znam, bit ćemo. Uz pomoć volontera ili mobilnih timova neki su uspjeli podnijeti zahtjeve za obnovu, no nakon toga ništa se ne događa. Nema rješenja, nema zaključaka, nema poziva, nema dopisa, nema ništa. Naša vlada govori da se mora ubrzati obnova. Obnova mora početi. Velika poanta je na tome da ona počne, a onda tek može ići u ubrzavanje. Život ovih ljudi bio je težak i prije potresa. Veliki je problem da vi dođete, ne znam, iz nekog sela ovdje sad do Gline, a kamo do, do Siska. Znači, to su ogromni troškovi za te ljude. Znači, ako plaćaju te privatne prevoznike i sve to njih to košta 200-300 kuna, a svi su uglavnom ono, socijalno ugroženi do, ono, do tog nekog teškog socijalnog minimuma, jer kako preživljavaju, to je samo čudo. Ja nemam ništa. Samo ovaj to i sebe. <laughs> sve što ima u toj maloj bajti ružica živi na brdu iznad sela veliki gradac ona ne ide u trgovinu ne ide doktoru <laughs> kako koga zoveš neće doći koga plaćaš neće doći to je to kaže da ne razumijemo ništa teško je razumjeti da danas netko živi bez vode zarušila se i sad je gotovo dob koga... Čekaj, od vam voda? E, viš, doveza mi moj zet u flašama. Netko bez vode, netko bez struje, bez signala, većina bez sustavne podrške i obnove. To je život ovdje 15 mjeseci nakon potresa. I oni kažu da razvijaju ruralni razvoj ili nešto, ništa oni ne razvijaju. Kad nam ne daju da napravimo objekte, znači ja moram 300 papira i suglasnika skupiti da bi nešto napravila. Mislim, ako ništa ne uspijem da ću od svega dignuti ruke i svoju djecu pokupiti i otići A, možda najbolji primjer u ovom prilogu je čovjek koji si je sam napravio mrtvački sanduk a, zato jer ne vjeruje da će ga iko imati sahraniti kada umre. Dakle, nikakve metafore, ništa drugo. A, takav je odnos mnogih ljudi prema državi, odnosno ne treba nam statistika niti istraživanja da bi vidjeli kakav je. Pogledali ste prilog, vi to sve više manje u stvari znate. To je, ovaj prilog je ono što me i ljuti i žalosti. Mm -hmm. Uh, moram reći ovako, da ne, ne iznenađuje. Uh, osim pritužbi u područje pogođena podrasom i dosta često idemo fizički. Jer mislim da ovaj posao ne možete dobro raditi ako samo sjedite u, u Zagrebu i čitate papire. Da, jedan dio je odlazak u sabor na saborske odbore i različiti mm. sasnice i tako dalje, ali nužno je hodati po terenu, razgovarati sa ljudima. I sama sam isto tako uh, razgovarala s brojnim ljudima što u kontejnerskim naseljima što po selima o njihovim problemima i na ovim pričama se zapravo prelama puno stvari s kojima se mi bavimo i to je zapravo ono što jesu ljudska prava i to odmah hoću iskoristiti ova gospođa kada je sad na kraju rekla a, ja ću uzeti ću svoju djecu i otići znači ljudska prava nisu samo neke teorije i neke ideje ljudska prava su način, dakle ostvarivanje ljudskih prava je način da ljudi u Hrvatskoj bolje žive. A, to je razlog da ne odlaze nego da ostanu. Vladavina prava i ljudska prava su ono čega nam treba više. Mm -hmm. A ovdje se prelamaju i ta priča o dobrom upravljanju koja ima svoje različite elemente, a, ali i prava starijih osoba. Ovo što smo isto tako čuli je i pitanje recimo dostupnosti nekih usluga koje će u Zagrebu starije osobe možda imati, ali tamo neće imati. Mm -hmm. Da li je to pomoć u kući? E, to je bio i onaj program za želite. Da vam neko dolazi pomoći jer vi u jednom trenu a, ne želite ići u dom, nema mjesta domu i tako dalje, živite sami. I mm -hmm. cijepate drva i tako dalje, ali onda u jednom trenu više ne možete cijepati drva, što se događa sa vama. A, vidjeli smo Zet je donio vodu. Šta je s onim ko nema Zeta? Mm -hmm. a, znamo recimo da Hrvatski crveni križ je taj koji radi tu asanaciju bunara i to je isto tako jedna od naših preporuka u ovom izvješću, ali i brojne se odnose uh, na cijeli niz pitanja kojima smo ovo, uh, ovdje mm. čuli. Jedan dio je besplatna pravna pomoć. To moram reći, e, to uh, razgova razgovarala je uh, kolegica vaša Sever sa... PGP-om Sisak, to je inače jedna od naših tako, takozvanih kontakt točaka. Mi imamo određene udruge koje su nam antidiskriminacijske kontakt točke, a oni su ujedno i jedna od Udruga pružateljica besplatne pravne pomoći na tom području i evo baš prošli tjedan su imali jedan javni događaj gdje su ukazivali na probleme u sustavu besplatne pravne pomoći. Oni su ti koji trebaju dobiti pravovremeno, dovoljno sredstava i taj sustav mora biti puno brži i puno bolji da bi mogli pomagati ljudima koji bez toga neće moći mm -hmm. zapravo e, prikupiti svoju onu dokumentaciju napisati sve ono što trebaju i zapravo podnijeti zahtjeve koje trebaju čuli smo e, mobilni timovi i to je odlično međutim potrebno je zapravo puno više ali da se vratim na ovu glavnu temu i na ono što ste me pitali a to je pravo na dobro upravljanje građani imaju nisko povjerenje u institucije jedan dio možemo vezati uz korupciju, ali jedan dio toga je kako institucije postupaju prema građanima i krećemo od početka. A to je da li uopće znaju na što imaju pravo, koje imaju prava. Jedna od naših preporuka tu je da bi svako zapravo tijelo koje odlučuje o pravima trebalo što na svojoj web stranici imati vrlo jasno popisane prava i vrlo jasne procedure kako s kojim dokumentom otići gdje da to pravo možete ostvariti. Istovremeno razumijemo da ne koriste svi internet. Govorimo o ljudima koji nemaju struje. Ne. Znači, morate isto tako na onim mjestima gdje je potrebno fizički otići. Imati plakate, možete imati letke. Vi morate do ljudi Doć. doći i dati im potrebnu informaciju. Inače, kako? Mm -hmm. Nije stvar samo u tome. Ma, propisi naši kod nas se zakoni tako brzo mijenjaju i onda imate izmjene i dopune zakona a, nema pročišćenih, pročišćenih tekstova kako će ljudi znati koja prava imaju to nam je isto jedna od preporuka pa i treba izraditi neslužbene verzije i sva, svaki građanin mora znati koja ima prava po zakonu ali ni to nije dosta mislim da treba zapravo ići u, u mnogim segmentima puno šire mi to zbilja često vidimo kad dobijemo od tijela odgovor evo gospodin nije E, dostavio papir koji je trebao jer u narodnim novinama od tog i tog datuma je izašao natječaj taj i taj prema kojem se vidi da se promijenilo i treba dostaviti neki drugi papir koji prije nije morao a govorimo o čovjeku koji živi u kući bez struje i vode sa svojim ovcama ideja da će on čitati narodne novine pa mislim to je jasno Upravo da neće. Ono što sam... Upozorio na apsurdistan kojem smo svjedoci, Tako je. Hajdemo da vas malo provociram. Ne bi li vam ovo što sve ovdje govorite bilo lakše da izrealizirate, da uđete u HDZ, pa da ste u vlasti? Pa da onda možete nešto konkretno promijeniti ili ne znam u SDP ili meni je sasvim svejedno ovaj, u stranku koja je u mogućnosti nešto napraviti jer uh, imate mandat na osam godina. Bojim se da ćete kao i u uh, prethodnom slučaju kada je uh, bila pravobraniteljica Pučka uh, Lora Vidović samo kon moći konstatirati stvari, davati preporuke što vam je u opisu posla, ali frustracija će i dalje ostati. Pa ja mislim da je jedan dio ovog posla zapravo naći načina koristeći postojeće mehanizme, zamijenjati stvari, imamo političare u različitim strankama, oni rade svoj dio i, mm. i svoj posao, a ja mislim da i postoji potreba za neovisnim institucijama. Dakle, udruge u određenoj mjeri su tu da kritiziraju državu, isto tako kao i ja, moj dio posla, isto tako i komunicirati sa međunarodnim organizacijama mm. i govoriti da li država e, doista primjenjuje neku konvenciju i tako. Udruge to rade na jedan način. Međutim, imati neovisnu instituciju koja s jedne strane zapravo ima ovlasti i u tim pojedinačnim predmetima postupati, ali isto tako ima i jedan drugi ulaz, jedan institucionalni ulaz, mm -hmm. jedan institucionalni ulaz u sabor. Dakle ja redovito uh, uh, to se ne prenosi uvijek uh, u javnosti, ali uh, sudjelujem u radu radnih tijela Hrvatskog sabora. To su odbori na kojima se raspravlja o cijelom nizu tema. Ono što najčešće dolazi u javnost su one najbombastičnije, najzvučnije izjave na plenarnoj sjednici. Mm -hmm. Ono što se zbiva na saborskim odborima ostaje negdje iza kulisa, ali je i takako bitno. Znači, utjecanje na to da imamo bolje zakone, ali i u odnosu na različite teme. Uh, mi zapravo kao neovisna institucija skupljamo i ono što govore instituti mi provodimo istraživanja ali prikupljamo podatke tuđih istraživanja hodamo kažem po terenu bili to uh, ma ne samo teren, to su i druge institucije zatvori psihijatrijske ustanove Reći policijske postaje u... i sve to objedinjujemo mm -hmm. i onda na jedan neovisan objektivan ali argumentirani način mm -hmm. znači Neću reći da političari bez argumenta tako opet kritiziraju jedni i druge, pustit ću to mm -hmm. gledateljima da o tome zaključuju. Ali moj posao je imati jednu stručno argumentiranu kritiku pozivanjem na europsko pravo, na međunarodno pravo, na hrvatske zakone. Ono što ne smijem naravno izostaviti, a to je da vas pitam gdje i kako se vama gledatelji mogu obratiti. Kako je moguće predati vama pritužbu da. ljudi koji su se pronašli u ovim prilozima ili onim koji smo imali prije ovog kolegice Sever ili nekim sličnim govorimo o diskriminaciji. Mobbing također spada u, uh, pod vaš djelokrug grada, da tako kažem. Ljudi koji su mobbingirani, odnosno zlostavljani na radnom mjestu, misle da su isto se i između ostalog i vama mogu obratiti. Kako? Odmah da ispravim, a moram to reći jer ne želim davati ljudima lažnu nadu. Mm -hmm. Znači ne želim da mi se javlja neko kom ja onda ne mogu pomoći. Kad se radi o privatnom sektoru, mm -hmm. Možemo, možemo raditi kad je riječ o diskriminaciji, ne kad je riječ o mobbingu. Razlika je... Slično znači, će biti postupanje, ali kad je osnova... vam se mogu javiti za mobing, to možete, Tako ali je. Saša Cvetojević ne do bog da nekoga gnjavi, njega sam istaknuo, znam, znam čovjeka, neće se ljutiti. E, m, da. Taj slučaj ne možete. Kad je riječ o privatnom sektoru, mi tu možemo opet kao Nacionalna institucija za zaštitu ljudskih prava govoriti o problemima vezano za zakon o radu i problemima u pristupu pravu na rad i u zapravo zaštiti prava na rad radnika, ali konkretno ne možemo, da, da, konkretno da. tim poslodavcima, možemo nekako, recimo, uh, uh, okolo naokolo okolo uticanjem i predlaganjem toga što će biti u novom zakonu o radu. Mm -hmm. Iz ali onog sad kad, što kad vidimo, kad već govorimo o mobingu možete da. reći ono što znate, što vi ne možete, a ipak neko drugi može. I kod privatnog poslodavca da. neko može nešto napraviti. To su civilne udruge, ako se ne varam naravno i sudovi. E, pa ni udruge ne mogu ništa, ništa više nego da pače manje nego mi, ali šta mogu recimo? Mm. Mogu pružiti psihosocijalnu pomoć i mogu pružiti besplatnu pravnu pomoć. Zapravo kod mobinga imamo takvu situaciju da ne postoji zakon o mobingu. Znači, vi tu zapravo za razliku od zakona o suzbijanju diskriminacije morate koristiti, koristiti postojeće propise, to je zakon o radu i zakon o obveznim odnosima. Mm. I moguće je ostvarivati sudsku zaštitu, ali je to teže nego kod diskriminacije. A, zašto? Recimo, zato što na sudu nećete imati obrtanje terete dokazivanja. Jasne, ako, ako ste diskriminirani, onda vi samo morate učiniti zapravo vjerojatnim, odnosno prima facije dokaz diskriminacije pod a poslodavac je taj, i, mm. recimo da je riječ o radnom odnosu, koji mora dokazati da nije diskriminirao. Mm. Zašto je došlo do nekog nepovoljnog postupanja? A razlika mobbinga i diskriminacije je zapravo upravo u toj diskriminacijskoj osnovi, u karakteristici osobe. Ako se to događa temeljem nečije dobi, spola i tako dalje. To je diskriminacija. Ako toga nema, onda je mobbing i pravna zaštita je drugačija. Uh, eh, ono što sam vas pitao, kako je moguće vama predati pritužbu? Poštom, mailom, osobno? Kako, na koje način? Poštom, mailom, osobno. Jedno i drugo i treće. Uh, telefonski uh, isto tako pitati da li što, što napisati. Mi zapravo uh, probamo biti što je moguće više dostupni i pristupačni, tako da recimo imamo obrazce, formulare koji mogu pomoći građanima da vide šta su oni bitni elementi pritužbe. Da nam kažu da li je u tijeku sudski postupak, da nam kažu da li još neko tijelo drugo postupa. Tako da odmah možemo djelovati, a ne im slati dajte nam još dopunite i tako dalje. Ko neće koristiti obrazac, može pisati rukom, pisati što god hoće. Neki pišu rukom, iako to se i takako smanjilo. Danas većina koristi, koristi, mail. Isto tako, tu je i osobni dolazak. Moram reći, pandemija je na to utjecala. Što pandemija, što potres, jer mi smo trenutno u prostoru koji privremeno koristimo, koji je pola manje od onog koji smo prije imali. Ali u svakom slučaju pokušavamo i moramo biti dostupni građanima. To je, to je dobro, evo sad su izinobitno. ukidute ove mjere nošenja maske, osim u nekim situacijama i nekim ustanovama, dakle ljudi vam mogu i osobno doći Tako je. podnijeti svoj prigod. Moći će. I mi sada prilagođavamo postupanje uh, u skladu s relaksacijom mjera i velim, uh, i taj osobni dolazak je bitan, ali ono što je bitno i što bi odmah iskoristila priliku svime reći, bitno je prikupiti svu dokumentaciju koju imate, uh, pogotovo za ljude koji putuju iz daleka mi imamo i ured u rijeci osijeku i splitu za vrijeme preobraniteljice vidović napravljen je jedan dobar iskorak i država je to prepoznala i to mi je iznimno drago otvoreni su područni uredi jer je važno da ova institucija ne bude samo u zagrebu znamo da je hrvatska visoko centralizirana mi moramo biti dostupni ljudima diljem hrvatske ono što vidimo da taj nejednak uh, razvoj nešto što je problem u cijelom nizu usluga i bitno je da to ne bude onda tako kad govorimo o onome što mi kao institucija možemo, tako da može se doći u sva četiri grada, ali mi isto tako i sada sa idemo se nadati uh, uh, krajem pandemije, odnosno nadamo se da ona ide mm. svome kraju, ćemo se ponovo vratiti i nečim što smo radili ranije, to, to su takozvani obilasti županija, gdje onda imamo uh, odlaske u uh, sve županije različite gradove to su i kontakti sa lokalnim udrugama to su i primanje stranaka tamo gdje su oni a bez očekivanja da oni dođu do jednog od ovih velikih gradova jer mislim ta, ta dostupnost je nešto što je jako bitno Rekao sam konkretni primjeri jedan od njih je onaj na koji vi isto možete utjecati svojom preporukom odnosno observacijom određenog slučaja je bio i slučaj osobe koja vam se je javila jer je bila smještena u psihijatrijsku ustanovu rekla je da taj tretman nije bio zadovoljavajući pogledajmo što je isječak iz tog pisma reći ćete mi što ste mogli učiniti. Smjestili su me u psihijatrijsku ustanovu, a da nisu rekli kojim povodom sam prisilno ostavljen tu. Odnosno, ne samo da nisam obavješten u ičemu, nego i kad pitam ljude koji tu rade, koji bi trebali biti odgovorniji od mene, bilo kakav besplatni savjet bilo bi mi drago čuti. Ignoriraju me i skreću s teme. Ako imate kakav savjet. Ako imate kakav savjet. Apsolutno. Ono što je nama uvijek bitno kod ovih predmeta je zapravo odmah vidjeti da li je riječ o takozvanoj prisilnoj hospitalizaciji ili je riječ o, o dobrovoljnom dolasku i smještaju u psihijatrijsku instituciju zato što se dosta razlikuju prava. A, to je zato što a, pravo, mora štititi ljud, štititi ljudska prava onih osoba koje su zapravo lišene svoje slobode i oni koji su prisilno lišeni slobode tu postoji jedan, jedan veći stupanj zaštite i na, na taj način su zapravo te osobe bolje zaštićene i koji put imamo i neka nerazumijevanja i, i e, toga što je prisilno ili nije prisilno nekad imate nekoga tko e, zapravo dođe, a onda tijekom boravka u psihijatrijskoj instituciji, samo postupanje bude takvo da, da je to nešto što posebno pažljivo propitujemo, ono što nažalost, vidimo je da kao i u mnogim drugim institucijama gdje se nalaze osobe lišene slobode, imamo jedan dio problema koji proizlazi iz prostora. Dakle, to su pitanja materijalnih sredstava. Ako psihijatrijska ustanova nema adekvatan mm -hmm. prostor onda ne može niti garantirati prava koja nalažu, nalažu međunarodni standardi niti standardi iz hrvatskih zakona ali to je samo jedan dio problema drugi dio problema je zapravo ljudski e, to je e, koliko imate djelatnika ali i kako su educirani ti djelatnici recimo e, nešto o čemu smo pisali u, u izvješću za prošlu godinu bilo je psihijatrijska ustanova u kojoj smo zapravo vidjeli da se ne vode, kad govorimo o uh, sputavanju, dakle o vezivanju, ne vode evidencije. Odnosno, ne vodi se ispravna evidencija i da imate zapravo ogroman broj sati koje je neka osoba bila uh, sputana, sputana ili vezana, uh, koji je daleko veći od onog što bi trebalo biti, a sama evidencija nije dobro vođena. I to je sad nešto što, što mi vidimo, jer kad dolazimo na lice mjesta. Za razliku od nekih e, a, drugih... Samo ću vas prekinuti na sekundu. Da. Vi odlazite i u inspekcijske nadzore, da ih tako nazovem iznenada, nenajavljeni, posjećujete određene psihijatriske ustanove, odnosno zdravstvene ustanove. Tako je, s tim da to nisu inspekcijski nadzori. Dobro, to se ja krivo nazvao, Da, okay. da. To, je, to je taj preventivni dio posla. Znači, mi recimo kad se neko nalazi u zatvoru ili u psihijatriskoj ustanovi, mi možemo raditi po njihovoj pritužbi. Dakle, zatvorenice se nama redovito obraćaju. Mm -hmm. a, pismima pisanim rukom, koja dolaze, koja moraju biti u zatvorene omotnici i koja dolaze k nama Aha. i mi ih možemo posjećivati Dakle, kad otvorimo predmet i prevodimo ispitni postupak u odnosu na nešto što nam je neki zatvornik pisao. Istovremeno imamo i jedno drugo postupanje, to je postupanje nacionalnog preventivnog mehanizma po konvenciji o zabrani mučenja, gdje idemo u te preventivne posjete koji su nenajavljeni. I poanta je doći i vidjeti kako je tamo stanje tamo ljudi žive, borave. A, za razliku od ovih a, a, kratkotrajnih susreta koje imaju i odnosa koje imaju sa centrima za socijalnu skrb ili sa zdravstvenim ustanovama koje nisu psihijatriske ustanove i tako dalje, u a, zatvorima ljudi borave jedno duže vrijeme. Kakvi su uvjeti tamo? Sve, od prostornih uvjeta, prehrane, tretmana, to je nešto što mi u tim nenajavljenim obilascima gledamo. Recite mi to... konkretno u tim nenajavljenim obilascima? spomenuli smo jednu zdravstvenu ustanovu, ovdje tamo ste zatekli situaciju koja, ajde, koliko ću znači, tako reći, nije dobra, niste s njom bili zadovoljni, na što ste naišli i što vi možete napraviti da ta situacija bude bolja? A, mi onda radimo jedno izvješće posebno koje se upućuje, ali nakon toga stvar ne staje nakon toga mi idemo i u kontrolne obilaske. Znači, kad bi uputili neko izvješće i sad to je to, to, to i nikad više ne idemo poslije tamo vidjeti što se promijenilo, uh, to ne bi bilo dovoljno dobro. Ono što naravno je problem je da ima dosta institucija koje bismo mi morali otići da koji put prođe previše vremena od prvog odnosno od obilaska do kontrolnog obilaska. Ono što mene uvijek veseli vidjeti je kad nas poslušaju kada se preporuke uvaže svako to posebno izvješće, a to su izvješća koja se ne podnose saboru, koje sabor nikad vidjeti neće koja u sebi svaki podaju preporuku a onda nakon toga mi zapravo u kontrolnom obilasku gledamo koliko je koja preporuka ispunjena i radimo kontrolu ispunjavanja tih naših preporuka i isto tako izvještavamo o tome i odbore na razini Vijeće Europe i na razini Ujedinjenih naroda, to se odnosi velim i na policijski postoje i na zatvore i i na psihijatriske Kako ustanove. Kako je stvar sa tim preporukama koja vi izdajete uh, ministarstvima, koliko sam vidio mm -hmm. ovdje najčešće u izvješću? A, možete li to usporediti sa 2020. tisuće 2019. Jel se te vaše preporuke više izvršavaju, manje? Kakav je trend? Pa trenutno sad smo u jednoj boljoj situaciji nego ranije. Tako bih rekla, ali evo mene posebno zanima vidjeti što će biti sa ovim izvješćem koje mm -hmm. Moje prvo. Uh, ono smo... A, ono da vas pitam, je li vi lobirate kod nekog... O, ok, ovdje ste sad nastupili kod Stankovića a, a, i neko će čuti, ovo više dobacuje nego, nego ovaj, da, da ste samo izvješće ovaj, a, dali, a, dali nekome pa da ga, ga pročita. Međutim, ovaj, da li vi lobirate kod pojedinih saborskih zastupnika, oprosti, ovo je izvješće, na ovom je radio tim ljudi ovaj, u saborskoj raspravi, voljeli bismo da vi to temeljito pročitate i da onda ovaj, date nekakvu objekciju svega toga pa da ne takav, takav tip lobiranja idemo reći da to mm -hmm. o, lobiranje ne radim ali sasvim sigurno ono što se zbiva sa izvješćem je da ono prije plenarne sjednice ide po cijelom nizu saborskih odbora gdje mm -hmm. onda brojni saborski zastupnici imaju priliku raspravljati o njemu e, ono što ja često nažalost vidim je da se Vrijeme kada je to godišnje izvješće ja sam evo već 14 godina u toj instituciji brojna izvješća sam pratila kako su prolazila u saboru. Češće se shvaća kao prilika ili za e, propitivanje rada institucije, smislenosti postojanja institucije ili za neke međusobne rasprave, pa gotovo na plenarnoj sjednici Nedovoljno često se priča o pravim temama, o problemima koji se dižu unutra, to bi ja volila vidjeti. Želite reći faktički da a, a, je malo onih koji u Saboru će nešto reći temeljem a, ovoga što smo vidjeli na baniji, a više njih će prigovoriti vama, vis-a-vis -vis vašeg prezimena, možda podrijetla, neću ja sad to dalje raspravljati u emisiji, odakle ste došli kako ste došli, primje 14 godina radite da. u toj instituciji, pa da onda to koriste kao to je atraktivnije jer bit će vidljivije nego da pričamo o nekom marku koji si sam radi mrtvački sanduk. Pa prvo da kažem ja mislim da ne smije biti institucija koja ne podlježi kritici. Mm -hmm. Ja Jasne sam da. odgovorna za svoj rad i sasvim sigurno sam spremna i na kritike i svako uvijek može biti bolji i svaka institucija može biti bolja pa tako i ova kojoj sam na čelu, ali da, ja bi voljela vidjeti da se tada jednom godišnje kada je izvješće o stanju ljudskih prava u Saboru da se zbilja priča. O problemima, ali ne samo o problemima, nego i o preporukama. Znači, suština mm -hmm. meni ovoga nije kritizirati kritike radi, nego dati preporuke kako se stvari mogu pomicati u napredred građana, da to bude bolje. I sad, ako se to vrijeme potroši na kritiziranje toga da, evo, šta će nam institucija ili imate previše ljudi i tako dalje, mislim, ok, to je legitimno. Saborski zastupnici imaju pravo raspravljati o čemu god oni smatraju da koliko treba vas radi i... Koliko vas radi u Uh, uh, vi ste pučka pravobraniteljica, još ima tri pravo, uh, postoje još tri pravobranitelja. Uh, koliko vas radi sve skupa? Koji je to tim Kod ljudi? Kod instituciji instituciji 52 državna službenika i jedan namištenik. Uh, to je u za, uredu Zagrebu, u Rijeci, Osijeku i Splitu, s tim da najveći broj ljudi radi u Zagrebu. Je to vama dovoljno? Bi trebalo više ljudi biti, i trebali bi, i biste li trebali imati veće financijske sredstva? Pa ja vam zapravo jako volim to pitanje, jer uh -huh. mnogi će reći, koliko ih je... i Znamo kakva je atmosfera u, u društvu u, u odnosu na državne službenike i tako dalje. Ja zapravo mislim da imati snažnu, jako kvalitetnu i dobro ekipiranu neovisnu instituciju može biti i tekako korisna građanima. I onda volim uspoređivati podatke isto tako sa drugim državama, članicama Evropske unije primjerice. Pa onda u Sloveniji o, njihov ombudsman ima 80 ljudi, ali oni dodatno za svoje diskriminacijsko tijelo koje pokriva i ove osnove imaju još 20 ljudi. Dakle, ne bih rekla da je to jedan preveliki broj, jer kad pogledate da smo mi pet institucija u jednoj i da kod mene recimo jedan djelatnik pokriva rad cijelog jednog ministarstva, a da mi moramo biti i argumentirani i ukazivati im na probleme, nije baš to tako jednostavno i nije to baš tako veliki broj ljudi u odnosu na sve što pokrivamo i u odnosu na sve probleme koje imamo u državi. Prekinuo sam vam, niste mi odgovorili na pitanje a, kakvi su trendovi u poštivanju preporuka. Da, imali smo u onom prethodnom izvješću zapravo sada porast. Bilo je 20% ispunjenosti u odnosu na ovo prošlo izvješće, o čemu izvještavamo u ovom izvješću, 43% ispunjenosti. To je jedan, to je i to kako veliko povećanje. E sad možemo govoriti o tome da li je to recimo zato što je izvješće za 2020. bilo raspravljeno na vrijeme. Naime, u odnosu na moju prethodnicu pravobraniteljicu Vidović, njezina izvješća jedno vrijeme nisu bila raspravljena u Hrvatskom saboru. Mm -hmm. Tako da ja kad sam stupila na dužnost, imala sam zapravo njena izvješća za tri godine i onda još posebno Izvješće o klimatskim promjenama i sad u odnosu velim na protek ovog vremena Jasne. kada sam ja bila preobraniteljica, to je velik, velik, veliko povećanje. Je li to zato, je li to rad nečeg drugog, to bih prepustila njima. Ostalo nam još deset minuta do kraja emisije. Molio bih da pogledamo još jedan problem i malo sam ja kriv kao voditelj što nisam ostavio više vremena za tu temu, a to je problem starijih osoba. Pogledajmo primjer ljudi koji su vam se javili, kakav imaju, opet ćete reći što ste mogli učiniti. Kad je tata primljen u dom, imao je 70 kg, bio je potpuno pokretan, sam je išao na WC, sam je jeo, komunicirao normalno, prepoznavao nas uz povremen gubitak osjećaja za vrijeme. Dakle, u mjeseci i pol dana tata se iz fizički jakog 80 godišnjaka pretvorio u čovjeka na samrti. Izgubio je gotovo 20 kg, potpuno je gladan i dehidriran, ima pelene, ne izlazi iz kreveta, ne komunicira, samo spava. On nije oslabio, on je na rubu života, a o dostojanstvu čovjeka i pravu na brigu i komunikaciju da ne govorim. Mi ćemo ga probati spasiti, ali što s ostalima? Vidjeli smo. A, dakle, starije osobe, velika tema. Velika tema, jako puno problema. A, to bi tako bilo... A, i da nemamo dodatno sada jeli, stareće stanovništvo, mm. mene uvijek iznova čudi. Svi ćemo jednog dana biti stari ili se bar nadamo, da ćemo, mm. da ćemo biti stari odnos prema starijima u društvu, uvjeti života. Uh, ev, to su one pritužbe koje, koje mene osobito, osobito gano i osobito ljute. Što, Ponovo, u ovom, što ste učinili u ovom slučaju? Uh, I u ovom slučaju u brojnim ovakvim slučajevima ovdje moram reći posebno, posebno mi je drago bilo ovo uh, pomoći drugima, ne samo mm. njemu. Uh, tu vidimo da imamo toliki problem dakle uh, znate da, da imamo i liste čekanja da svi koji žele doći u dom ne mogu doći u dom uh, istovremeno smo onda imali procvat tih obiteljskih domova po novom zakonu o socijalnoj skrbi uh, prestati će postojati obiteljski domovi oni će se eventualno transformirati uh, ili neće pitanje je šta sa onim ljudima koji bi eventualno išli u takve obiteljske domove, oni su bili zapravo najjeftiniji. Dakle, s ljudima koji nemaju novaca za uh -huh. uh, skuplje privatne domove, a koji neće, obzirom da su liste čekanja toliko duge, Dujem. doći na red. Istovremeno imamo taj problem da nije omogućen status, to nešto što smo mi predlagali kod izmjene zakona o socijalnoj skrbi, uh, njegovatelja, ljudima koji hoće brinuti za svoje starije u kući. Znači, mm. jedan dio starijih osoba želi ostati u svom domu, ali ne mogu se brinuti A sami za sebe. O primjerima upravo treba raspravljati imamo, u Saboru. Na tome i treba biti akcent kad se raspravlja o ovom vašem izvješću. Apsolutno, ali nije to kraj. Imamo nasilje. Znači, mi imamo nasilje i obiteljsko nasilje prema starijima, što je zapravo jedna tabu tema o kojoj se nedovoljno govori. Mm. Ljudima je užasno teško. Mi to vidimo. Tim starijim ljudima je teško govoriti. To su njihova djece, njihovi unuci emotivno je to užasno teško ali zato nemamo ni statistike mi ne znamo zapravo koliko ima nasilja nad starijima u obitelji istovremeno imamo nasilje i u domovima kroz ovu prošlu godinu zaprimali smo pritužbe što djelatnika ili bivših djelatnika domova što obitelji korisnika domova poput ove koji su ukazivali na zanemarivanje na štednju na korisnicima u vidu hrane na to da se pelene oblače ljudima koji nisu inkontinentni jer je tako mislim, brže i lakše to je pitanje ljudskog dostojanstva, to je pitanje ljudskih prava. Ali stvari ne staju tu. Imamo i ekonomsko iskorištavanje. Dobre, I imamo te ugovore ljudi... o doživotnom i dosmrtnom. E to. A, dakle, toliko toga treba raditi u odnosu na starije i zapravo osiguravanje dostojanstvenog života starijim ljudima u Republici Hrvatskoj i pritom, to, mislim, nije ni to kraj pitanje zdravstvene zaštite. Da li se u sustavu zdravstvene zaštite jednako postupa prema nekome a, a, ovisno o dobi? A, pitanje je jednostavno toga da zapravo ako vi živite negdje dalje, ako ste u ruralnom području ne možete doći do doktora, a onda imamo sve one probleme u zdravstvu koje i svi mi kao građani imamo a, starima je itekako teško. Siromaštvo, nisam spomenuo siromaštvo. Znam, dakle, tko je Zna... najsiromašniji u Hrvatskoj, to su dakle taj ta, ta rizik od siromaštva 52%, posto to su starije osobe koje žive same pogledajmo još jedan primjer. Kolegica u Rijeci je napravila prilogu Ivanu Milatiću, koji je čovjek koji ima jednu bolest, cerebralna paraliza se zove, ima problema, a nakon toga reći ćete mi što se može i koje je to područje gdje, tako da kažem, treba uprijeti. Borba i pol. Po nabavnoj Viješ kako borba traje. A ovi krajevi naši su baš prilagođeni za invalide, Sve je uzbudno, sve je neravno, sve je krasno ivan milatić od rođenja je 100% invalid i u potpunosti ovisi o pomoći osobnog asistenta bez kojega je ostao prije 15 dana stanje mu se dodatno pogoršalo nakon što je prebolio koronu i to je stvorilo ogromne probleme a još su potencirani više zato što mi je matična udruga cerebralne dječje paralize postavila doslovno pisani ultimatum imam ravno mjesec dana odnosno sad to je već i manje 26.4. moram prijaviti novog asistenta u protivnom gubim pravo na to, a ako to izgubim onda praktički sam osuđen na kućni pritvor i to onda dovodi posljedično i do atrofije mišića i tako dalje jer ja se moram probati kretati. A osobnog asistenta iznimno je teško pronaći u prvom redu zbog malih plaća. Prvo i osnovno treba motivirati osobne asistente. Šta to znači? Danas je, nažalost, živimo u svijetu novca i meni je nepojmljivo da od 2006. na ovamo ti ljudi koji stvarno pomažu teško pokretnim osobama i koji bez njihove pomoći ne mogu niti nekada ustati iz kreveta ili izaći iz kuće, imaju 2000 kuna. Dakle, od 2006. kad je to nešto značilo, sada to stvarno ne znači puno. Ne zna se točan broj osoba s invaliditetom kojima treba osobni asistent. Broj od 2338 prijavljenih odavno je premali. Ivan ističe kako je u našoj zemlji na snazi inertan sustav koji radi bez ikakvih kriterija. Niko, nijedna institucija od državnih preko županijskih do gradskih ne traži rješenja. Znači oni samo po nekakvoj inerciji puštaju ljudima samima da se snalaze i da, da nekoga traže paradoksalnih životnih situacija ovaj se borac nagledao. Nedavno je slučajno saznao da u Hrvatskoj postoji registar osoba s invaliditetom u kojemu nije zaveden. A u četiri godine, koliko je prijavljen na Zavodu za zapošljavanje, nije dobio ni jedan poziv, iako je u Hagu na Aser institutu magistrirao europsko sportsko pravo. Ja ne magisteriji kao svoje zvanje, zato što je tu minimalno zajamčena plaća toliko velika da me apsolutno niko ne bi nikad ni vidio, ni primijetio, ni zaposlio, ni ništa. I onda mora pisati da sam diplomirani pravnik iako imam više škola, zato sam ja lijepo doma sve svoje diplome bacio na ormar da ih ne bi zapalio ili prodao. Jer jednostavno nema smisla, znači ti ako se školuješ neće te niko gledati jer si teže pokreta. Znači, svi valjda traže neke maratonce ili neke trkače na 100 metara. Ja ne znam, ne znam ovaj, kako im nije jasno da nije sve u toj nekoj mobilnosti. No ne odustaje. Planira osnovati nacionalnu zakladu koja bi pomagala osobama sa sličnim problemima. I riječkom gradonačelniku prije tri mjeseca uputio je prijedlog projekta na koji još uvijek čeka odgovor. Njima je to nevažno jer invalidima ne trebaju novci jer oni onako nigdje ne idu. Jako kratko, dvije minute imamo do kraja. A, to u ovom slučaju znam da ne postoji pravobraniteljica za osobe s invaliditetom. Tako je kod osoba s cerebralnom paralizom i kod drugih osoba s invaliditetom isto tako bitno imati podršku države roditeljima jer kod cerebralne to zapravo bude dijagnosticirano rano opet nisu u jednakom položaju u oni velikim gradovima i oni koji no, žive negdje drugdje u hrvatskoj u smislu terapije i tako dalje ali ono što osobni asistenti to je iznimno bitno dakle uh, to je posao koji nije dovoljno društveno cijenjen i nije dovoljno vrednovan i nije dovoljno plaćen, pa onda nema niti dovoljno ljudi uh, koji, koji to rade, nevoj. a onda osobe s invaliditetom ne mogu raditi, a zapošljavanje je zapravo ključ svega. Uh, da, vidjeli smo kao pozitivni iskorak od ovog zakona o socijalnoj skrbi, uh, dignuti je iznos osobne invalidnine i bitno je da ona više nije vezana uz imovinski cenzus, ali zapošljavanje je ključ uh, ovom čovjeku treba dati priliku. Upravo to, a, evo, da možemo i, i kritiku uputiti saborskim zastupnicima koji idu samo inicijativno na poligar prepucavaju se oko nekakvih banalnosti a ovakve stvari kao što su životne stvari koje se tiču pojedinaca ne rješavaju, a trebali bi. Za kraj, kratko pitanje smrt malene Madine i odluka Europskog suda za ljudska prava a što se može sad učiniti po tome? A, mi smo dobili presudu koja kaže da je Republika Hrvatska povrijedila pravo na život a, i zabranu kolektivnog protirajivanja po konvenciji o ljudskim pravima jer nije provela učinkovitu istragu o smrti djevojčice. I to je samo dio povreda. Još članaka da. konvencije je povređeno. Sada slijedi... da će se napraviti? Da. A sad se mora zapravo napraviti uh, akcijski plan koji je dio izvršenja presude. Uh, taj akcijski plan radi Ured zastupnice Republike Hrvatske pred Europskim sudom za ljudska prava. Uh, svoje mišljenje daje i savjet kao jedno međuresorno tijelo. Nadam se da će plan biti dobar i da ćemo o iste presude i u njenom izvršenju nešto promijeniti i biti bolji hvala vam lijepo na današnjem gostovanju nadam se da je ono pomoglo ljudima koji imaju probleme o kojima smo govorili danas u emisiji i slične probleme da a, se obrate vama a možda im možete pomoći ne na način da im riješite probleme ali na način na koji ste ovdje govorili. hvala vama na prilici i ova godina će biti teška mislim da su ljudska prava način ljudska prava dostojanstvo uvažavanje različitosti su način na koji država može pomoći da građanima bude bolje i u ovoj teškoj godini. Hvala još jednom, poštovani gledatelji. Bilo je to sve za danas. Nedljim u dva ručak u tri. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.